predstavljen projekt Pokreni se i izmijeni se za mlade nezaposlene od 15 do 29 godina s područja Krapinsko-zagorske županije. Povodom Jelačićevih dana u Zaprešiću održana radionica izrada minijatura za djecu. Tradicionalni godišnji koncert Črnkova popevka zvoni u Svetom Ivanu Zelini. Dan europske baštine u Krapini obilježen promocijom edukativne slikovnice Tko je bio Krapinko. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledajte podnevne vijesti televizije Zapad. U Gradskom društvu Crvenog križa Krapina održana je uvodna konferencija dvogodišnjeg projekta Pokreni se, izmijeni se. Ukupna vrijednost projekta iznosi više od 1.980.000 kuna, a ciljena skupina su mlade nezaposlene osobe. Projekt Pokreni se, izmijeni se cilja na mlade nezaposlene osobe kojima se želi povećati pristup tržištu rada, ali i omogućiti uključivanje u dodatne edukacije, mentorstvo i savjetovanje. Hvala vrijedan projekt Pokreni se, izmijeni se, namijenjen ranjivim skupinama u društvu, to su oni neaktivni, mladi, nezaposleni ljudi koji zapravo nisu u nikakvom sustavu, koji treba upravo to pokrenuti da bi oni izmijenili zapravo svoj način života. U Krapinsko-zagorskoj županiji sigurno da evo, svaki dan se zapravo otvaraju nova radna mjesta. Pogotovo neke branše su posebno pogođene nedostatkom radne snage, stoga zasigurno za sve mlade, neaktivne ljude postoji mogućnost zapošljavanja, samo ih treba pokrenuti. Partneri na projektu su Krapinsko-zagorska županija, Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Krapina, Hrvatski crveni križ, Gradsko društvo Crvenog križa Klanjec i Hrvatski crveni križ, Gradsko društvo Crvenog križa Pregrada. Gradsko društvo Crvenog križa Krapina je stvarno lider vezano uz povlačenje sredstava iz Europskog socijalnog fonda, ali i iz ostalih fondova. Tako smo u protekle 4 godine uspjeli povući 32,5 milijuna kuna. Trenutno provodimo 4 projekta. To su projekti dakle, za mlade, kao što smo rekli. To su projekti dakle, kao što je FEAT, školski pribor za djecu, gdje smo mi nositelji, a 22 društva Crvenog križa su partneri, a također imamo projekt preko 13 milijuna kuna vrijednosti, infrastruktura, dakle gdje gradimo gerontološki centar Zajezdu. Ciljena skupina su neaktivne NIT osobe u dobi od 15 do 29 godina s područja Krapinsko-zagorske županije koje nisu zaposlene, ne obrazuju se niti usavršavaju i nisu u evidenciji nezaposlenih osoba Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Knjižnica grada Zagreba, odnosno gradska knjižnica Ante Kovačića Zaprešić, priredila je radionicu za djecu. Uz malu poduku profesorice likovne umjetnosti, mladež je izrađivala minijature s motivom novih dvora. Svako dijete na radionici u gradskoj knjižnici Ante Kovačića Zaprešić izradilo je svoju minijaturu s motivom novih dvora. Ovdje momentalno radim s djecom u likovnoj radionici, radimo minijature vezane za dan Bana Jelačića. Malo se crtalo, a onda se crtež otisnuo na papir. Pomoćnim materijalom, koji u stvari više otpad nego neki likovni materijal, pokušavamo dobiti jednu grafički otisak visokog tiska. Djeci su novi dvori Zaprešić već dobro poznati, stoga im ova tematika nije bila dosadna. Kod izrade minijatura mališani su birali lakšu ili težu tehniku. Dubimo taj materijal i onda ćemo ga kasnije tu pločicu premazati sa crnom temperom i otisnuti na bijeli papir i dobit ćemo otisak vrlo sličan onome kao što su nekad bili oni linorezi što se radilo u školi. Otprilike to je također bila tehnika visokog tiska. Znači oni dijelovi koji su udubljeni će ostati bijeli, a oni koji su ostali neudubljeni će se pofarbati i u otisku će biti crni. Za izradu minijatura tako je bilo potrebno samo umijeće crtanja olovkom, a motiva iz kompleksa novih dvora nije nedostajalo. Vršilnica, grobnica Bana obitelji Jelačić, novi dvori i kapelica. U gradu Svetom Ivanu Zelini održan je tradicionalni godišnji koncert Črnkova popevka zvoni. I ovo je put došlo mnogo gostiju, a da se svi osjećaju ugodno i da se zabave, pobrinuo se domaćin Hrvatsko pjevačko društvo Zelina.
U dvorani Kraluš Pučkog otvorenog učilišta Sveti Ivan Zelina i ove je godine održan memorijalni koncert Črnkova popevka zvoni, koji članovi Hrvatskog pjevačkog društva Zelina organiziraju već 10 godina u znak sjećanja na svog prerano preminulog člana Zorana Remenara Črnka. To je bio jedan naš sugrađanin, vrsni glazbenik, violinista, svira je mnoge druge instrumente, znači to je nevjerojatno osoba punog i vedrog duha, veliki veseljak. Mislim, morali ste ga jednostavno poznavati da bi ga mogli na neki način i opisati. Jel? Znači, on je uvijek dizao atmosferu, gdje god su bili, prvi bili na veselicama, ako je neko bil tužan, uspio ga je uvijek razveseliti. Mislim, to je jedna osoba koja je bila stvarno posebna i zato ga mi tako volimo se sjećati. Glazbeno druženje svojim nastupom uveličavaju brojni gosti, pjevačka društva, orkestri i glazbenici s područja Hrvatske. Nastupa Prigorski kvartet, to je jedan sastav u kojem je naš Črk koji je sudjelovao mnogo puta. Onda smo pripremili, dolazi nam solistica Anita Huđek iz Varaždina, onda imamo The Kazetofon band, jedni stvarno vrsni momci, vredi poslušati, Dečki iz Bregov i orkestar ansambla Lado. Od starogradskih pjesama i tradicijske glazbe do pop i zabavnih hitova, svega se moglo čuti. HPD je pokazao i plesove Zelinskog kraja. Za mene ovaj koncert, inače jedan onako lijep i prekrasan doživljaj, puno lijepe muzike, malo plesa, malo pjesme, izbilja onako sat i pol čisto živancije. Usprkos tome što se na ulazu trebalo predočiti COVID potvrdu, dvorana je rasprodana. Više je nego očito da su ljudi željni ovakvih događaja. Povodom obilježavanja Dana europske baštine, u Muzeju krapinskih neandertalaca održala se promocija edukativno-zabavne slikovnice namijenjene najmlađima, Tko je bio Krapinko. Na ovaj način djeca će se kroz zabavnu priču upoznati s povješću našega kraja. Kako bi one najmlađe upoznali s povješću i kulturnom baštinom našeg kraja, ali i time kako su živjeli nekada naši najmlađi, dvije autorice Mateja Elezović-Brdar i Ivana Sertić napravile su zabavnu edukativnu slikovnicu naziva Tko je bio Krapinko. Putovanje u prošlost, sve do samog nalazišta na Kušnjakovu, gdje mališani čitajući slikovnicu mogu usporediti kako su njihovi vršnjaci živjeli nekada. Slikovnica je lako pamtljiva, stihovi su u rimi, ilustracije su vesele i vjerujem da će slikovnica naći put do dječjih srca i polica. Slikovnica koja se temelji na provjerenim povijesnim činjenicama promovirana je u Muzeju krapinskog pračovjeka u sklopu Dana europske baštine 2021. godine. Ovaj projekt podupire i Krapinsko-zagorska županija. Mi se trudimo stvarno upoznati djecu sa kulturom i baštinom i tradicijom našeg kraja, ali one najmlađe, njima treba pristupiti na jedan drugačiji način i ova slikovnica sigurno će to uspjeti. Mi ćemo se truditi otkupiti jedan dio tih slikovnica da kod naših dječjih vrtića imaju djeca priliku pročitati, pogledati. Na samoj promociji interes je bio velik za slikovnicom, kako djece, tako i njihovih roditelja, koji jedva čekaju zajedno s mališanima proći kroz lako pamtljive stranice. To što otvara prostor za jedno lijepo provedeno vrijeme sa vlastitim djetetom kroz razgovor o iskustvima koje je imao jedan dječak u neandertalsko doba i o njegovim iskustvima ovdje. Današnje doba. Na neki način čini mi se da ova slikovnica može pobuditi interes djece da više budu u akciji danas, da više izlaze van, da se prave da su oni ti mali divljaci koji se penju po stablima, love ribe i jure za medvjedima i tako dalje, a ne da stalno sjede naravno doma za ekranom igrajući. Zabavna slikovnica ispunjena je rimom i zanimljivim pitanjima koje će potaknuti mališane da uz igru nauče kako se nekada živjelo. Danas će na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije biti pretežno oblačno, povremeno s kišom, i to uglavnom prije podne. A na Sljemenu povremeno može biti i susnježice i snijega. Poslije podne su moguća kraća sunčana razdoblja. Puhaće umjeren u Orju i jak sjeveroistočni vjetar, a u drugom dijelu dana će slabjeti. Najviša dnevna temperatura zraka kretat će se od 9 do 12 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Gledajte nas ponovno danas u 17.30 i u 21 sat u Zapadnom dnevniku. Do tada lijep pozdrav!